Evo, prije nego počnemo, volio bi samo da se kratko pomolimo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, molimo te, Bože duše sveti, dođi i siđi na nas, otvori nam srca, da sve ono što želiš progovoriti po mojim grešnim ustima, da donese ploda. Molim te da, Marijo, ti učiniš srca svih nas plodnom zemljom za ove riječi. Anđeli čuvari, zaštitite nas od svih distrakcija, od svega onoga što nam želi oduzeti ono sjeme Božje riječi. I molim te da odavde otiđemo obnovljeni. I to te molimo po Mariji. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek je vjekova. Gospod Fatimska, Moli za nas. u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Evo, jako me obradovao ovaj kip ispred. Upravo jučer su iz Marijine legije došli k nama doma i donijeli nam onu drvenu kutiju sa Marijinim kipom Gospe Fatimske, koji bude sad tjedan dana u našoj kući, tako da baš vidim Božji prst u ovome. Kak je Kruno rekao, moje ime je David. Trenutno živimo u Dugom Selu, nedavno smo se tamo doselili i po Božoj providnosti kupili tam kuću u ulici koja se zove Rožarija. Imam 5 djece, Kjaru, Natanaela, Noemi, Mariju, Jozefinu i malu Mihaelu od 5 mjeseci, najstarija je 2. razred, 8 godina. Evo, član sam molitvene zajednice Totus Tus već 20 godina. U toj zajednici se trudimo živjeti po Marijinim porukama iz Međugorja i po monfortanskoj duhovnosti, to jest posvetu Isusu po Mariji. I na početku, kak sam došao u tu zajednicu, mi smo od malena, znači dolazim iz obitelji gdje se Krunica molila svakodnevno, tako da mi to nije bilo ništa strano. Ali, evo, ko klincu, meni je to uvijek bilo naporno moliti. Čim je mama rekla idemo moliti Krunicu, ok, idemo. Ali kod nas nije bilo kompromisa, čekalo se dok svi ne siđemo dolje u dnevnu sobu i idemo moliti Krunicu, hoćeš, nećeš, moraš. I tako da sam, evo, vjerujem da me Marija već od samog djetinjstva pratila na tom putu svetosti upravo po molitvi Krunice. Ne znam koji svetac je rekao da je molitva Krunice znak predodređenja od Gospe, predodređenja za spasenje. Tako da Krunica je jednostavno oruđe pomoću kojeg ili ćeš prestati griješiti ili ćeš prestati moliti. To dvoje ne ide zajedno. No, iako sam bio upoznat sa cijelim tim konceptom, sa molitvom Krunice i ušao u Marijansku molitvenu zajednicu gdje se to još više naglašavalo i nalazio sam nekako u tome uvijek svoj sidro, jer prošao sam kroz mnoge molitvene zajednice, bilo karizmatske, bilo kojeg drugog tipa i uvijek sam na neki način skrenuo u nekom području. Ali uvijek kad sam se vratio Krunici, uvijek sam se osjećao tu da sam siguran, da me tu Marija drži i da tu neću zastraniti sigurno. Ali bez obzira na to sam se malo mučio sa tim konceptom potpune predaje Isusu po Mariji. Zbog čega bi baš po Mariji morao ići Isusu? Zašto ne mogu drito? U konačnici Isus je rekao da je on jedini po kome možemo doći u Ocu. I nakon nekog vremena, evo, ja sam konstantno molio Krunicu, ali sam Božjom milošću prije par godina počeo baš se češće družiti sa Božjom riječi, sa razmatranjem i počeo sam uviđati bogatstvo katoličke crkve i njezinog nauka, posebno po pitanju Marije. I moja Krunica je dobila potpuno drugi značaj, potpuno drugi oblik i s puno većim žarom ju molim, upravo po stvarima koje sam spoznao i o tajstvima koje molimo, ali i o samoj Mariji. Gledao sam i razne debate i gdje objašnjavaju sve te dogme i učenja katoličke crkve o Mariji i svaki put kad bi to nešto novo saznao mi je ljubav prema njoj sve više rasla. Sad sam u zadnje vrijeme došao do knjige Mistični grad Božji od službenice Božje Marije Agrecke. To je bila jedna časna sestra u Španjolskoj za koju je pokrenuta kanonizacija, ako se ne varam, u 16. stoljeću.
imala velike darove i objave i njoj je Marija sama diktirala svoj životopis. Imamo prijevod na hrvatskom. Father Chad Ripperger, koji je poznati američki egzorcist, je jednom rekao da je na egzorcizmu Sotona morao priznat koje su 5 knjiga koje se pakao pod svaku cijenu trudi da ne dospiju u ljudske ruke. Jedna je bila od Montforta, znači prava pobožnost Presvetoj Djevici Mariji. Druga je bila od Blažene Katarine Emmerich o Isusovoj muci i njezin životopis kao treća. Četvrta je bila od Tome Kempensa Nasljedovati Krista i peta je bila upravo ova knjiga Mistični grad Božji. Ja sam čitajući tu knjigu se još toliko više zaljubio u Mariju da ne mogu se prestati diviti čudesima koje je Bog radio po njoj i u njoj i stvarno čitajući tu knjigu ne možeš ne dobiti želju nasljedovati je. I sve te stvari koje sam o njoj pročitao u toj knjigi su dodatno obogatile moju molitvu krunice i samo razmatranje Božje riječi. Ali evo, htio bih s vama isto podijeliti neke stvari koje sam spoznao kroz te godine. Ono što crkva uči o Mariji, evo da na neki način Duh Sveti i u vama pobudi tu želju za nasljedovati Mariju. Poanta cijelog kršćanskog života je nasljedovati Isusa u svemu. Truditi se ljubiti sve što je Isus ljubio i truditi se izbjegavati i mrziti sve što je Isus izbjegavao i mrzio. Marija je bila savršen primjer koji je nasljedovala Isusa. Pogotovo u ovoj knjizi piše da je baš Isus rekao još kao malo dijete Mariji da ga mora u svemu nasljedovati, da ga u svemu mora oponašati i kopirati. I tako pisalo je unutra da kad je Isus išao u pustinju postiti 40 dana, Mariji je bilo dojavljeno po anđelima da odlazi u pustinju, ona je u svojoj sobi postila također 40 dana. Pa druga stvar, kad je Isus ozdravljao, Marija je sa strane u skrovitosti isto ozdravljala, izgonila demone, znači u svemu je kopirala Isusa. I na neki način i nas poziva da ga mi nasljedujemo, zbog toga je i ova knjiga Nasljeduj Krista Tome Kempensa toliko, nažalost, zanemarena u današnje vrijeme, ali poslije Biblije je to najprodavanija knjiga u svijetu. Očito i postoji razlog za to. I ono što je posebno unutra napomenuto je koliko je bila njezina velika poniznost, služenje, nikad sebi nije zauzimala nikakvu zaslugu. Znači sve žrtve koje je podnosila nikad nije tražila niš za sebe. Nikad u nijednoj žrtvi koju je učinila za nekoga drugoga nije gledala svoju korist u tome. Što mi jako često radimo. Ako se i za nekoga žrtvujemo, uvijek gledamo šta mi imamo od toga. Znači Marija je bila u tome potpunosti savršena i nikad nije tražila svoju korist ni u jednom činu ljubavi. Apostoli u prvoj crkvi su se njoj utjecali jer je ona živjela još duže vrijeme nakon Isusove smrti na zemlji. Kažu u toj knjizi da je umrla sa nepunih 70 godina. Znači da je pratila prvu crkvu kad je još živjela na zemlji sa svojim molitvama. Veli da je čak apostolima šila haljine koje su bile iste koje je napravila Isusu da na taj način budu Isusu slični u svemu. Svi su se njoj utjecali, svi su joj tražili za savjet. Čak se svakome od njih ukazivala prije nego su dali svoj život mučeničkom smrću. I veli da je čak i Sveti Pavao, kad je u Bibliji opisano da mu je lice zasjalo poput sunca, da je to bilo zbog toga jer je Marija se ukazala pred njim i njezin sjaj je odsijevao na njegovom licu. I evo, ako su stvarno prvi kršćani se toliko utjecali Mariji i apostoli toliko je nasljedovali, onda je to i nama poziv da mi to činimo isto. I želio bih sad iznositi samo par koncepata koje se pojavljuju u Bibliji u vezi Marije. Prvi je koncept da je Marija nova Eva. Vjerojatno smo puno puta čuli taj naziv o Mariji, ali što ono točno znači? Kao prvo, ona je ispravila neposlušnost prve Eve. Ona je izašla iz te konstrukcije autoriteta koju je Bog postavio da bude podložna svom mužu Adamu i čeznula je za neovisnošću, za kontrolom i pala je na toj kušnji Sotone, dok je Marija uspjela se oduprati svim napastima Sotone. Bila je službenica Božja i potpuno poslušna, ono što Eva nije uspjela. I kako ona da bude nova Eva, koja bi ispravila grešku prve Eve, koja je također bila bezgrešna. Znači, Bog je stvorio Adama i Evu bez grijeha.
I sad da bi Marija bila savršenija od prve Eve, također je morala biti bez grijeha, ali ne pasti u grijeh. Druga stvar, Bog je stavio neprestano neprijateljstvo između žene i zmije, između njihovih rodova. Taj plod žene je također ne samo Isus, nego i svatko od nas. I svi koji smo posvećeni Mariji ulazimo u to neprijateljstvo između Sotone i nas. Montfort je rekao da će u posljednja vremena biti upravo ta Marijina djeca, ti ponizni službenici koji će se jednom rukom držati križ, drugom krunicu i da će s tim pokoravati svijet za kraljevstvo Božje. I Ivan Evanđelist u Evanđelju, ako ste kad pratili, stalno govori na početku, u početku bijaše riječ, riječ bijaše Boga. Pa onda govori stalno i sljedeći dan, i sljedeći dan, i sljedeći dan, pa nakon 3 dana. Na taj način je iskopirao praktički cijeli proces stvaranja svijeta, onih prvih 7 dana. I ako brojite te dane u Ivanovom evanđelju, 7. dan se dogodilo svadba u Kani. 7. dan je Bog stvorio da se odmaramo i za nas je pripravio svadbu u vječnosti, u kraljevstvu Božjem. A Ivan je htio napraviti tu paralelu između 7 dana stvaranja, da bi 7. dan bio na svadbi u Kani, gdje je Marija posredovala za Isusovo prvo čudo. I Isus je tam naziva ženo, što ja imam s tobom. Naš prijevod je malo tu kriv. On zapravo je rekao, ženo, što ja imam s tim problemom koji te muči, ajmo reći tak neki slobodan prijevod. Ali zbog čega je upotrijebio tu riječ ženu? To nije bilo nepoštovanje jer bi tim prekršio 4. Božju zapovjed, poštuj oca i majku, nego je na taj način htio napraviti aluziju na ženu između koje je Bog postavio neprijateljstvo. Znači na prvu ženu Evu, to jest na novu Evu Mariju. Također, ista stvar se ponavlja na križu, kak je pater Marinko rekao, kad nam je Isus ostavio Mariju za našu majku, nije rekao, majko, evo ti sina, sine, evo ti majke, nego ženo, evo ti sina i sine, evo ti majke. Znači, opet je nazvao ženom, opet nam govori Sveti Ivan Evanđelist da je Marija nova Eva, koja je naša suotkupiteljica. Ako pogledamo na čudotvornoj medaljici na stražnjoj strani, imamo križ, ispod toga slovo M koje je obavijeno oko križa. Kad je pitala sveta Katarina Alakog da li moram dati neko dodatno objašnjenje za tu stražnju stranu medaljice, Marija je rekla da je dovoljno samo 2 srca i slovo M oko križa. To znači da je srce Isusovo koje je bilo probodeno moralo biti zajedno sa srcem Marijinim i da je Marija, koja predstavlja slovo M, sudjelovala u našem spasenju. I ne samo da je baš boli probao srce, nego, kako piše u ovoj knjizi, da je Marija zahtijevala od nebeskog Oca, prije nego je Isus krenuo u Getsemanski vrt, da na svom tijelu osjeti svaku bol koju će Isus osjećati u svojoj muci. Znači, Marija je prolazila praktički, mene je to fasciniralo, prolazila je cijelu Isusovu muku. Sve boli koje Isus podnosi na svom tijelu je Marija isto doživljavala na svom tijelu i piše da nije bila podupirana od nebeskog Oca da bi umrla. Druga stvar koju crkva naučava je da je Marija kraljica. Zbog čega kraljica? Ako pogledamo u prvoj knjizi Kraljeva u 2. poglavlju, pročitat ću samo taj jedan tekst da ne velim neš krivo. Veli, ustade kralj i pođe joj ususret svojoj majci Bet-šebi. Pokloni se pred njom, zatim sjedne na svoje prijestolje i zapovijedi, te namjestiše sjedalicu, to jest prijestolje, za kraljicu majku. I ona mu sjede s desne. Tada mu reče, nešto bih zaiskala od tebe, nemoj me odbiti. A kralj joj odgovori, traži majko, jer te neću odbiti. Sad u Starom Zavjetu nikad kraljica nije bila žena od kralja, zato jer su kraljevi imali na 100 žena poneki, nego je uvijek kraljica bila majka, jer ima kralj samo jednu majku. I zbog toga je taj koncept, pošto Isus bio Židov, taj isti koncept je primijenjen i na njega. Znači, Isus ako je kralj, njegova majka Marija je po tome kraljica. Nadalje, treći koncept bi bio kovčeg saveza, kovčeg novoga saveza. Kako u lauretanskim litanijama molimo da je Marija škrinja zavjetna. Znači, u prvom kovčegu saveza koji je Mojsije imao, imali smo navedeno unutra 3 stvari. To je bila mana, znači kruh s neba, to je bio Aronov štap kao simbol svećeništva
i to su bile ploče 10 Božjih zapovjedi kao znak zakona. A Marija, kao novi kovčeg saveza, u sebi nosila Isusa koji je ispunjenje sve te 3 stvari. Znači veliki svećenik, kruh živi koji je s neba sišao i ispunjenje, znači živa Božja riječ, ispunjenje zakona. I Židovi kad god bi išli u rat, ako bi imali u sebe kovčeg saveza, su dobivali sve svoje bitke. Ali kad ga nisu imali u sebe, su gubili. I to je nama isto može biti slika koliko je nužno da imamo Mariju u sebe, u duhovnom boju koji se vodi i u nama i oko nas. Jer ako želimo dobivati bitke, moramo imati Mariju u sebe. Jedna od poveznica još dok je došla Elizabeti pa je čedo zairalo u Elizabetinoj utrobi na pozdrav Marijin. Ista stvar se dogodila i sa kraljem Davidom kad je pred kovčegom saveza zaplesao. Uglavnom ima jako puno poveznica koje nam stvarno mogu na još veći način posvijestiti sve to. Dalje imamo posrednica svih milosti. Sveti Bernardin Sijanski navodi da Marija daje milosti kome hoće, koliko hoće, kada hoće i kome god hoće. Možda nam se to čini čudno, ali Bog je stvarno, učinivši Mariju kraljicom svega stvorenoga, nju učinio posrednicom milosti i odredio je da nijedna milost koju Bog daje ne dolazi ni na jedan drugi način do nas osim po Marijinim rukama. Znači ona je upraviteljica svih milosti. Što god tražimo od Boga i dobivamo od Boga ide samo preko Marijinih ruku. Također Alfons Liguori, koji je crkveni učitelj, je naveo da je Marija svemoguća u redu milosti. Nije svemoguća kao Bog, ali s obzirom da je njezina volja uvijek sjedinjena sa Božjom voljom, ona ima tu vlast da može sa svim tim milostima raspodjeljivati kako ona želi. Sveti Augustin ju također naziva Božjom formom. Zanimljivo je isto način za opisivati Mariju. Veli, Sveti Montfort to opisuje da ako želimo napraviti neki kip, neki reljef, možemo ga dobiti na 2 načina. Prvi način je da uzmemo komad kamena, gljeto i čekić i da ga obrađujemo. Ali taj dobiveni kip nikad ne bude identična kopija onoga prvoga što želimo napraviti i samo jedan krivi udarac može uništiti cijelu skulpturu. A drugi savršeniji način je da uzmemo jednostavno kalup onoga što želimo dobiti i da ulijemo unutra smjesu koja je tekuća, koja se stvrdne i na kraju dobijemo identičan lik onoga prvoga što želimo dobiti. I veli, to je upravo Marija. Ona je taj Božji kalup u koji se mi kao njezina djeca moramo uliti, da kako je Duh Sveti u njoj napravio najveće svoje remek djelo Sina Božjega, da tak i nas učini kristolikim ljudima na način da se ulijemo u Mariju. Montfort kaže da je Marija najbrži, najbolji i najsavršeniji put do Boga. I evo na taj cijeli način, na sve te načine na koje su opisali Mariju, sve mi je više sjedala ta slika i ta nužnost našeg dolaska k Bogu. Jer ako je Isus odabrao doći na svijet po Mariji, a mogao je to napraviti na bilo koji drugi način, i živio u poslušnosti Mariji 30 godina, dok je živio na zemlji, prije nego je počeo svoje javno djelovanje, koje je trajalo samo 3 godine, zbog čega mislimo da mi ne bi trebali iznasljedovati Isusa i u tome. Često izlječemo sa nekim svojim idejama, sa nekim svojim učenjima i kako je Pater Marinko lijepo rekao, najčešće dolazi do podjele, do toga da se ta stvar uništi zato jer nije po Božoj volji, nije s Marijom. I ako nam je cilj života doći do sjedinjenja s Bogom, znači sad ne znam ko je rekao to, da je najveća tragedija u životu ne postati svet. Jer to je jedini cilj zbog koji nas je Bog stvorio. Sveti Augustin veli, za sebe si nas Bože stvorio i nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Gospodine. Znači nije nas stvorio za ovaj svijet, za uspjeh, za bogatstvo, za slavu, stvorio nas je za sebe. I jedini cilj našeg života je posvećenje i to da se sjedinimo s Bogom. Sveta Katarina Alakok je, znači, mislim da sam dobro rekao ime, postigla to sjedinjenje s Bogom već u 24. godini života. Znači, godine uopće tu nisu bitne. Bitni je način na koji dolazimo k Bogu. Ako je Marija najsavršeniji i najbrži put do Boga, mislim da bi se svi trebali toga uhvatiti. A ako se želimo sjediniti s Bogom, evo danas mi je baš kad sam razmišljao o tome došla jedna slika. Ako je brak slika Presvetog Trojstva, vjerujem da ste većina vas tu oženjeni.
ako je brak slika presvetog trojstva, gdje se otac i sin ljube i kao plod te ljubavi izlazi Duh Sveti, tak i muž i žena koji se ljube, kao plod njihove ljubavi dolazi nova osoba, novi svijet, sudjeluju u kreiranju novog života, u stvaranju. Da bi došlo do tog sjedinjenja, ne možemo se sam probuditi ujutro i reći ženo, jesi budna? To ne funkcionira tako. Znači, moramo međusobno biti pomireni, moramo razgovarati, moramo biti u dobrom odnosu, moramo se poznavati i moramo stvoriti to okruženje u kojem ćemo jedan i drugi biti raspoloženi za dati se jedno drugome. I tek tak dolazi do pravog sjedinjenja. Ista stvar se događa i s Bogom. Znači, ne možemo mi na jednom se sjetiti, ja se želim sjediniti s tobom. To ne ide tako. Bog je postavio određene korake u molitvi na koje ćemo dolaziti sve bliže i bliže k njemu i sve savršeniji postajati. Moramo biti pokajani, moramo biti čisti u stanju milosti, moramo razgovarati često s njim, moramo ulaziti u molitvu s njim, moramo ga upoznavati kroz njegovu riječ, da se dogodi jednostavno ta struktura, to plodno tlo, da se dogodi to naše sjedinjenje s Bogom. Sad, a kad su Adam i Eva sagriješili kao kazna za neposlušnost i izlazak iz te strukture autoriteta koje je Bog postavio da žena bude poslušna svom mužu, a muž da ljubi svoju ženu, Eva je izišla iz te strukture poslušnosti i kao kazna je došao taj istočni grijeh koji je u njoj prouzrokovao želju za kontrolom, a u muškarcu je prouzrokovao želju za neodgovornošću. I mislim da to svaki od nas možemo jako dobro vidjeti u svom životu, pogotovo ako smo oženjeni. Znači, žena konstantno ima tu čežnju da kontrolira sve stvari u svakodnevnici, ali ako joj dopustimo da kontrolira, ona se duboko u sebi osjeća nezadovoljna, jer zna da to nije njezina zadaća, nego zadaća muža kojem treba biti poslušna. Također, s druge strane, mi muževi jako često volimo tu odgovornost prepustiti, ajde daj ti odluči, pusti mene, najlakše je doći doma s posla, upaliti TV, uzeti pivo i ne raditi ništa. Ali se jako teško posvetiti djeci nakon cijelog dana na poslu, posvetiti se odnosu sa ženom, posvetiti se molitvi, otići na misu. Sve ono što se od nas traži kao kršćane, kao vođe svoje obitelji, nije nimalo lako napraviti. Jako lako je odriftati sa tog puta preuzimanja odgovornosti. Želio bih sam iznijeti jednu priču, možda ste neki čuli. Da je u jednom mjestu bio vitez koji je svakodnevno laštio svoj mač, satima vježbao sve moguće vježbe i tehnike borilačkih vještina i svakodnevno nakon svog treninga kad bi umoran odlazio doma, sve djevojke u selu bi ga pozdravljale, on bi se sa svima lijepo odnosio i kad je došao doma uzeo bi svoj mač i laštio ga za sljedeći dan kad ponovno kreće u vježbu. I tak jednog dana kad je došao doma da ulašti svoj mač, odjednom je došao kraj njega jedan duh. Taj duh je bio totalno bezličan, nije imao niti osmijeh, nije niš govorio i on izvuče mač u obranu i kaže ko si ti? Veli, ne moraš se bojati, ja sam duh gledanja. Veli, što želiš? Veli, ništa, ja sam došao samo tebi da ti pokažem što god želiš vidjeti. Veli, daj, ne glumi, to nije moguće. Veli, testiraj me, evo, što bi želio vidjeti. Ok, veli, daj mi pokaži konjušnicu onog najbogatijeg čovjeka na kraju sela. I ovaj mu onako u oblaku pokaže cijelu tu konjušnicu sa prekrasnim konjima. Sad kaže, dobro, daj mi pokaži najljepšu ženu na svijetu. I sad mu se u oblaku pokaže najljepša žena na svijetu. Kaže, dobro, i za zadnju stvar pokaži mi najhrabrijeg ratnika na svijetu. I taj duh mu pokaže tog najhrabrijeg ratnika, cijeli u oklopu, ogroman lik sa velikim mačem. I sad kaže njemu vitez, ok, vidio sam sve što sam htio, sad možeš ići. A duh mu veli, neću nikud ići, budem ja tu u kutu sobe, neću te smetat, a ti kad god hoćeš, sam reci šta bih htio vidjeti i ja ću ti to pokazati. I tak je vitez iz dana u dan kretao opet na svoj trening, ali bi malo po malo odlazio malo ranije s treninga doma, da mu duh pokaže neke stvari koje je htio vidjeti. Pa je
gledao druge gradove, pa je svaki dan htio gledati borbe sa nekim vitezovima, pa je sve više počeo gledati lijepe žene koje su ga sve više počele privlačiti. I tako je malo po malo zapostavljao svoj trening da bi sve više vremena provodio sa tim duhom u svojoj sobi koji mu je pokazivao stvari koje je želio. Nakon nekog vremena više nikoga u selu nije pozdravljao, djevojke su ga prestale obožavati zato jer je zapostavljao svoje dužnosti i malo po malo se dogodilo da je prestao trenirati u potpunosti. Mač je bio sa strane u kutu na kojem se počela pojavljivati paučina, a on je cijele dane provodio sa duhom gledajući sve ono što je htio. I tako je prošlo 10 godina i nakon 10 godina odjednom se duh počeo smijati urnebesno. I sad on njega gleda, veliš, zbog čega se smiješ? Prvi put si pokazao bilo kakvu emociju. I veli mu duh, moj posao je ovdje završen. Veli, kako to misliš? Veli mu duh, 10 godina, malo po malo, sam te zavodio da gledaš stvari koje želiš i da zapostavljaš svoje dužnosti i svoje treninge. Na današnji dan će demoni doći u ovo selo i totalno će ga razoriti, a ti si trebao biti taj koji je trebao zaštititi to selo. Ja sam te u potpunosti onesposobio i sad će to selo pripasti meni. I ovaj sav snužen i žalostan veli, jel mi možeš samo za kraj onda pokazati onu najljepšu ženu na svijetu? A duh se sablasno nasmije i kaže, kad god se poželiš. I zaključak te priče je bio da je pakao mjesto gdje vidimo sebe u onom svjetlu u kojem smo mogli biti. Da gledamo sebe onakvoga kakvi smo mogli postati, a nismo. I mač koji je taj čovjek zapostavio, možemo reći da je krunica. U Africi, u Nigeriji, 2004. godine, je biskup Oliver molio zbog Boko Harama koji je harao cijelom njegovom biskupijom i cijelim tim mjestom i obijao kršćane. Odubio se molitvu i molio je Gospodina da mu pokaže na koji način može spriječiti tu terorističku skupinu da ih prestanu ubijati. I odjednom mu se u ukazanju ispred njega pojavio Isus. Isus je na rukama držao mač veliki i nije ništa izgovorio. I biskup se skroz prepao i najednom je Isus došao bliže njemu i pružio mu je taj mač, a kad ga je biskup uzeo u ruke, se taj mač pretvorio u krunicu. Isus mu je rekao samo, Boko Haram će nestati. I to mu je ponovio 3 puta. Biskup je to shvatio kao poziv da biskupi pozove na molitvu krunice. Godinu dana nakon što se to dogodilo, to viđenje, u njegovoj biskupiji, u njegovom tom krugu djelovanja nije bilo više ni jednog incidenta i ta teroristička skupina je jednostavno nestala iz tog mjesta. Okolo su još i dalje djelovali, ali u njegovoj biskupiji nije više bilo nikakvih incidenata. I sad ako pogledamo malo oko nas u ovo današnje vrijeme, vidimo da žestoko gubimo bitke na svim mogućim područjima. Kako je pater Marinko govorio o onim porukama Marijinim, sve više ljudi postanu pogani, sve više odbacuju svo blago koje nam crkva daje, sve više se okreću grijehu i svjetovnosti i ponekad se osjećamo bespomoćni. Isto tako se osjećao bespomoćan i Sveti Dominik kad je u 12. stoljeću bio je veliki propovednik, znači nije mu bilo ravnoga u propovjedanju, ali je imao totalno bio bezuspješan u obraćenju heretika, Albengenzisa se zvali, ja mislim. Nije ih nikak mogao obratiti i u toj svojoj žalosti je otišao 3 dana u šumu. Tamo je postio, molio i bičevao se sam da mu Bog pokaže na koji način može obratiti te duše. I nakon 3 dana je već pao u nesvijest i tad mu se ukazala Blažena djevica Marija i rekla mu je, dragi Dominiče, ako želiš obratiti te heretike, počni propovijedati moj psaltir. E sad, psaltir je u to vrijeme znači bilo ponavljanje, to jest molitva 150 psalama ili ponavljanje određene molitve 150 puta. Kad je Marija rekla moj psaltir,
pod time podrazumijevala da 150 puta ponove anđelski pozdrav. Znači prva krunica je izgledala jednostavno da se 150 puta ponovilo Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Znači to se ponavljalo 150 puta. I kad je Dominik počeo to primjenjivati, ljudi su dolazili u pokajanju pred njim, padali na koljena, imao je ogroman uspjeh u evangelizaciji, u obraćenju grešnika, ali svaki put kad bi se to dogodilo je Satona digao svoje pristaše, svoje đavle da naprave dar-mar i da unište sve to skupa. Zbog toga je digao u 14. stoljeću crnu kugu koja je poubijala trećinu Europe. Između ostalog je zahvatila je sve samostane i bio je nalog da se spale sve knjige, svi spisi, da se po njima ne proširi bolest. I zbog toga danas nemamo ni jedan jedini zapis Svetog Dominika iz njegovog vremena jer je sve bilo spaljeno, ali se usmenom predajom kod Dominikanaca to nastavilo širiti i tako je nakon što je kuga prošla, blaženi Alain de la Roche koji je bio u njihovom redu, slavio jedan dan svetu misu i kada je podigao Isusa, u sebi je čuo riječi Alane, zbog čega me razapinješ? I on se sav stresao i veli, Isuse, kako to misliš? Veli, pa kao prvo razapinješ me sa svojim grijesima, a kao drugo razapinješ me zbog toga jer imaš znanje o pobožnosti koja može spasiti duše, a ništa ne radiš po tom pitanju. Obnovi pobožnost mojoj majci i širi pobožnost psaltira. Nakon toga je blaženi Alain de la Roche obnovio ponovo molitvu krunice, formiralo se u otajstva, u 15 otajstava sa očenašom između i malo po malo se krunica dovodila do oblika u kojem danas poznamo. Sveti Papa Ivan Pavao II je donio i otajstva svjetla jer je bila velika rupa u razmatranjima između Isusovog pronalaska u hramu i njegove muke. I ta otajstva su danas posebno aktualna. To je baš bilo proročki jer prvo otajstvo Isusovo krštenje sve je manje krštenih ljudi i krštene djece. Drugo, svadba u Kani, brak je danas u ogromnoj krizi. Sveta Lucija de Santos, vidjelica od Fatimi, je rekla da bude se posljednja bitka između Sotone i ljudi odvijala na području obitelji i braka. Mislim da svi to danas jako dobro možemo vidjeti. Treće otajstvo, navještanje kraljevstva Božjega, vidimo hrpu hereza, vidimo što se događa u crkvi, ne samo u Njemačkoj, nego i po cijelom svijetu, kako se krivo vjere polagano uvlači u crkvu. Četvrto otajstvo, Isusovo preobraženje na gori Tabor. Znači, danas se Isusa želi svesti samo na čovjeka koji je činio dobro, na nekog proroka, totalno se zapostavlja njegovo božanstvo. Peto otajstvo je Euharistija. U Americi 80% katolika uopće ne vjeruje u stvarnu prisutnost Isusa u Svetoj Euharistiji. Mislim da kod nas isto nije baš velika razlika. Tako da ako je krunica, kako smo prije poznavali, bio mač, onda nam je Sveti Ivan Pavao II, to je Bog po njemu dao svjetlosni mač, to jest lightsaber, s kojim danas možemo puno više napraviti i steći milosti. Tu je bilo još hrpa svjetočanstva, znači bitka kod Lepanta, gdje je došla opet najezda Turaka koji su htjeli uništiti kad se taman proširila pobožnost krunice, pa su tam nadmoćno kršćani nadvladali. Pa u Hirošimi i oni, kad je atomska bomba pala, oni 4 Isusovca su ostali netaknuti bez jednog traga zračenja, pa dok su ih pitali nakon svih ispitivanja kako je to moguće, su rekli da su oni živjeli po fatimskim porukama, da su svaki dan molili krunicu. Vidimo da nam je domovinski rat dobiven isto sa krunicama oko vrata i u rukama, pa onaj masakr u Americi 1978. kad je onaj Bundy došao poubijati sve moguće studente, ne znam koliko ih je uspio ubiti, na kraju jedna samo studentica preživjela i kad su je pitali na koji način je to bilo moguće, veli da je njezina mama rekla kad je odlazila na studij da bude svaki dan za nju molila krunicu za zaštitu, ali neki i ona moli. I u trenutku kad je on ušao u njezinu sobu, ona je taman držala krunicu u ruci i veli da ga neka nevidljiva sila odbacila na drugi kraj prostorije i nije je ubio na kraju. Ni njemu to samome nije bilo jasno što je to posvjedočio kasnije svom ispovjedniku u zatvoru. Pa evo, svi ti primjeri nas stvarno moraju potaknuti da uzmemo krunicu u ruke, jer je Lucija de Santos u Fatimi rekla da
je Bog dao toliku moć krunici u ovo današnje vrijeme da praktički ne postoji niti jedna stvar koju ne možemo izmoliti pomoću krunice. I sad sam za kraj bih htio vam reći par uputa na koji način bi trebali moliti krunicu. Znamo da je krunica kombinacija misaone molitve i verbalne molitve. Pomoću, znači verbalno izgovaramo molitve Oče naš, Zdravo Marije, Slava Otcu, vjerovanja, svih vjerskih istina, tako da dok neko pita di je Biblija u krunici, trebalo bi se pitati di je krunica u Bibliji, kao i ta pobožnost Marije bi trebali pitati di je Biblija u krunici, jer cijela krunica je zapravo riječ Božja. I kaže Montfort da jedna dobro izmoljena Zdrava Marija je zaslužnija nego 150 slabo izmoljenih. Da onaj koji moli krunicu mora živjeti u milosti Božoj ili barem odlučiti izići iz stanja grijeha, jer dobra djela i molitve učinjene u smrtnom grijehu nisu Bogu ugodna i nemaju nikakve zasluge za vječni život. Zbog toga ne bi trebali moliti krunicu ono kako znaju bakice u crkvi. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom. I to ima svoju težinu. Ja kad sam isto znao bez razmišljanja o tajstvima izmoliti 3 krunice na dan, vidio bih drastičnu promjenu u svom duhovnom životu. Tako da i samo izgovaranje Božje riječi oko nas stvara duhovnu atmosferu koja nam pomaže rasti u svetosti. Nadalje moramo dati sve od sebe da se usredotočimo na molitvu i ukloniti svojevoljnu rastresenost. Jer kako da nas Bog sluša ako mi sami sebe ne slušamo? Često uopće ne razmišljamo o tome što molimo i samo izgovaramo te riječi, ali puno bi bio veći efekt kad bi stvarno razmišljali o tim riječima koje izgovaramo. I veli čak on da s obzirom na ponavljajuću narav molitve često bivamo rastreseni i umorni, ali da moramo ustrajati u toj borbi i nastaviti molitve bez ikakve slasti ili utjehe i ne položiti svoje oružje da ne budemo pobjeđeni. I kad osjećamo suhoću i poteškoće, baš onda treba usrdnije moliti. Često mi svoju molitvu vrednujemo prema tome kako se mi osjećamo za vrijeme molitve, ali mnogi sveti su iskusili upravo suprotno. Da kad su imali veliku slast u molitvi, za razliku od onda kad su imali užasnu teškoću u molitvi, napasti i suhoću i dosadu, da kad su ustrajali u ovom drugom scenariju, da je to pred Bogom imalo puno veću vrijednost nego onda kad su dobivali slasti u molitvi i utjehe. Ne smijemo moliti brzo gutajući riječi i jedva čekati da završi, da bi trebali naći umjereni tempo molitve pri kojem možemo razmišljati o izgovaranim riječima i da se moramo posvijestiti da zapravo s tom molitvom častimo Isusa i Mariju, a da to ne možemo učiniti brzim izgovaranjem molitava bez razmišljanja. Također bitno je moliti u zajedništvu s drugima, što je mi super dok molimo na trgu. Zbog čega? Zato jer veli Montfort da molitva krunice koja je izmoljena sa 30 drugih osoba ima težinu 30 izmoljenih krunica. Znači to nije jedna za svakoga, nego ko da se izmolilo 30 krunica. Zamislite koliko moć ima zajednička krunica koja se moli po trgovima po cijeloj Hrvatskoj. Trenutno se događa stvarno veliko buđenje duhovno u Hrvatskoj na svim frontima i vidim da je Marija tu jako zaslužna za to i moramo stvarno nastaviti u tome. Nadalje, da moramo moliti ponizno poput carinika u hrami priznajući da smo grešnici, ono što je Pater govorio, Isuse smiluj se meni grešniku. I zadnje da se pripravimo na kušnju, jer će pakao pokrenuti strašne bitke protiv tebe samo da napustiš i ostaviš ovu pobožnost, ali samo ustraj i ne odustaj. I još par savjeta za molitvu krunice koju sam uspio skupiti iz različitih i predavanja i svog osobnog iskustva. Prvi savjet je da uvijek nosite krunicu sa sobom, jer je puno veća vjerojatnost da budete se odlučili na molitvu krunice ako imate blizu sebe, bilo u džepu, bilo oko vrata, nego kad molite na prste, jer se jako brzo pogubite, zaspite ili se izgubite u molitvi i onda na kraju ništa ne bude od toga. Također, Marija govori u jednoj poruci da stalno držimo imam tu, molite i neka vam krunica uvijek bude u rukama kao znak sotoni da meni pripadate. Znači, trebali bi je neprestano držati u rukama. Ja sam često razmišljao da je taj znak možda sablasan za druge, da će me drugi zbog toga ismijavati, da malo pretjerujem, da sam fanatik zbog toga, ali dogodilo se upravo suprotno. Super mi je bio jedan video i to sam počeo sad prakticirati, da se krunica stavi onak okolo
ovog držka za remen, da visi dolje i onda se stavi križ u džep i da stalno bude tak sa strane. I to na lijevoj strani, jer upravo vitezovi nose svoj mač na lijevoj strani da ga isuču van i kreću u borbu. I veli jedan super primjer, veli šta bi se dogodilo kad sjediš u kafiću, dođe lik i počne mahati s pištoljem okolo, ono, svi bi se razbježali. Ali to upravo i demoni rade kad vide nas sa krunicom. Bilo da vide samo zrna koja vide van iz džepa ili vide vani na otvorenom, jednostavno izbjegavaju nas kad imamo krunicu u rukama. Također, jako je teško skrulati po mobitelu kad vam stalno križ treska po ekranu. Druga stvar, kupite se krunicu koja vam se sviđa i na kojoj će vam biti drago moliti. Ne znam, mene užasno živciraju one metalne krunice sa malim zrnima, oni lančići, to ne mogu vidjeti. I kak često idemo u Međugorje na hodočašće, onda sam si svaki put kupio neku krunicu koja mi je bila lijepa, ali uvijek bi pukla. Ili se ishabala, ili je pao križ, ili je puklo zrno. I to me užasno živciralo i tražio sam način da si nabavim neku krunicu koja bude mi dovoljno čvrsta da je ne moram mijenjati svakih par mjeseci. I onda sam našao nekog lika u Teksasu da izrađuje te krunice, ali je bila $45 plus poštarina. Rekao, nema šanse da dam 600 kuna za jednu krunicu, mora biti način da si je sam napravim. I tak sam malo po malo kretao istraživati gdje mogu nabaviti ta čvrsta zrna od akrilne smole ili metalna i konop, onaj parakord koji je nosivosti 250 kg kojeg ne može strgati i te različite čvorove na koji se to radi i malo po malo sam se usavršavao u tome i napravio sam si svoju krunicu evo, koju još dan danas imam, mislim da je već skoro 3 godine. Nije još niti jedan končić popustio. I na kraju smo otvorili obrt gdje izrađujem te krunice koji se zove Play and Pray, pa evo mala reklama i za nas možete nas naći na internetu i u različitim bojama i vrstama krunice si naručiti po želji. Treća, dalje stvar, s obzirom da je Marija rekla da molimo psaltir, to je molitva od 150 Zdravo Marija, znači nije od 50. Montfort veli, nakon što govori o krunici, najčešće se referira na rožari i onda veli, sad se obraćam djeci, vas molim, s obzirom da je previše od vas tražiti da svaki dan molite svih 15 tajstava, izmolite ih barem 5. Znači, to je dječja molitva. Jedna krunica koju mi izmolimo je dječja molitva. Psaltir koji je Marija rekla da će pokoriti pakao je 150 puta, zato jer je teško budemo pokorili pakao ako samo 50 puta lupimo na njihova vrata, ali sa 150 udaraca budemo već nadvladali, pogotovo 200. Baš sam neki dan završio krunicu za jednu časnu, a prije 2 mjeseca za patera Marka Glogovića sa svih 20 desetica na krunici. Tako da evo, poticaj svima vama da evo, oni koji molite krunicu, vjerujem da ste to svi, da pojačate. Napravite si raspored i totalnu strategiju u danu na koji način budete izmolili 3 ili 4 krunice. Naprimjer, ja imam metodu da ujutro kad vozim kćer u školu, koja je blizu moje posla, tamo imamo nekih pol sata, 40 minuta vožnje, izmolimo jednu krunicu na putu do tamo, izmolimo jednu na putu natrag i jednu obiteljsku doma svi zajedno i gdje god stignem još uguram i više. I sad, znam da je meni osobno bila tlaka svaki put moliti uvod na početku krunice. Zato, pošto je to molitva od 150 Zdravo Marija, to je namijenjeno kao jedna molitva, onda je dobro uvod izmoliti samo prije prve krunice. Znači, ujutro na prvoj krunici izmolite uvod i kasnije kad izmolite prvih 5 otajstava, sljedeći put kad se odlučite na sljedeću krunicu, sam nastavite dalje sa otajstvom, ne morate ponovo moliti uvod. Nadalje, nemojte ležati kad molite krunicu, jer još se nije čulo da je neko ležeći u krevetu počeo moliti krunicu, a da nije zaspao. Repetirajuća je molitva i jako nas brzo može uspavati. By the way, koji imate problema s nesanicom, odličan alat za spavanje. Ali Sveta Katarina Sijenska veli da udobnost i molitva ne idu zajedno. Trebamo naći položaj u kojem bude nam dovoljno udobno da nas ne boli, ali dovoljno neugodno da ne zaspimo. Dalje, ne budite preskrupulozni po pitanju krunice. Sotona zna da je to moćno oružje i sve bude napravio da osobu koja je odlučila moliti krunice da je u tome spriječi. I zbog toga da bude nam za vrijeme krunice najčešće stavljao sve moguće misli u glave, čak i prljave slike koje smo vidjeli, sam danas odvratio od molitve krunice. Super mi je bilo kad je, mislim baš Katarina Sijenska, bila na WC-u i molila, onda je se Sotona ukazao i rekao je, pa sram te bilo, prljava jedna, tu sad sjediš na WC-u i moliš. Onda mu je ona rekla, ono što izlazi iz mojih usta, to je za Boga.
ono što izlazi dolje u WC, to je za tebe. Znači, ne smijemo odustajati i jednostavno ako odlutamo u razmatranju tajstava, vratimo se natrag na Zdravu Mariju i idemo dalje. Ako nemamo krunicu i ne znamo gdje smo stali, ja najčešće velim Mario, evo ti još 3 Zdravo Marije i idem dalje na sljedeću deseticu. Nadalje, meni je bilo užasno naporno kad sam slušao bakice u crkvi da svaki put iza Zdravo Marije izgovaraju ono tajstvo. Ali sam skužio nekog vremena da to meni jako pomaže u molitvi krunice ako želim razmatrati o tajstva. Jer najčešće na početku mi u našoj zajednici imamo princip da prije svake desetice imamo kratko razmatranje. Na primjer, ako je to Isusovo bičevanje, onda velimo, evo Isuse, zahvaljujem ti na tvojim bičevima koji su bili prouzrokovani mojim grijesima, na tvojoj prolivenoj krvi. Molimo te da nas tvoja krv očisti. Posebno te molim za dar čistoće tijela, tvoje tijelo je za nas bilo izbičevano. I te molimo po ovoj desetici da očistiš sve nas od naše misli, nečiste naša djela, nečista. I na taj način formiramo određenu molitvu i određenu nakanu za svaku deseticu. I onda krećemo molitvu desetice. Ali najčešće, ako ne ponavljam te zazive nakon svake Zdravo Marije, odlutamo do tajstva o kojem sam razmišljao. Tako da je poticaj da nakon svake Zdravo Marije ponovno izgovorimo koji je za nas bičevan bio, da se stalno u nama ta slika o Isusovom bičevanju obnavlja. Dalje, nemojte moliti bez nakane. Uvijek je bitno da stavite nakanu. Barem ono što je Marija u Fatimi rekla, Isuse, ovo je tebi za ljubav, za obraćenje grešnika i kao naknada za uvrede koje se nanose svetom i bezgrešnom srcu Marijinom. Da ta krunica bude tako. Mi, na primjer, u zajednici imamo tu potpunu predaju Isusu po Mariji i onda svako jutro izmolimo posvetu Mariji gdje joj predajemo sve vlast nad upravljanjem sa svim našim molitvama, svim našim žrtvama, sa svim našim dobrim djelima, tako da već unaprijed na početku dana sve koje budemo molili taj dan predajemo Marijine ruke da ona s tim raspolaže. I zadnje, ja sam nedavno naletio sam na jedan dokument pa sam ga preveo, zove se Scriptural Rosary, to je krunica sa Svetim pismom, gdje su sva 4 tajstva krunice razrađene tako da se mole uz citate iz Biblije koji su vezani uz to tajstvo. Znači, nakon svake Zdravo Marije prije svake Zdravo Marije se pročita jedan redak iz Svetog pisma koji je vezan uz to tajstvo. I onda imate, znači, 10 redaka iz Biblije ili iz katekizma koji su povezani s tim tajstvom, tako da na taj način i Božju riječ uključujemo unutra ne samo kroz izgovaranje Zdravo Marija, nego i po samom razmatranju Božje riječi. Evo, da više ne duljim, u zadnje vrijeme sam naletio na nešto što vjerujem da je isto plod molitve krunice, a to je misaona molitva. Sveta Katarina Sijenska je rekla da je đavao zna da je izgubio dušu koja ustraje u molitvi. Molitva, znamo po definiciji, bi trebala biti razgovor s Bogom ili susret s Bogom. Ali ja se pitam koliko mi zapravo često u našim molitvama se susrećemo s Bogom. Najčešće je to izbiflano, sve što želimo da nam Bog ispuni. Napravimo neki trade, ja tebi, ti meni, ko da je Isus kafe aparat gdje mi ubacimo 2 kune pa dobijemo kavu koju hoćemo van. To je trgovački odnos, Bog ne želi takav odnos s nama. Kako sam prije govorio, naš cilj svetosti je jedinstvo s Bogom. Ako se želimo sjediniti s njim, moramo postati njemu slični, moramo ga upoznavati. I zato vas pozivam da i po krunici, ali i po razmatranju Božje riječi, da si uzmemo minimalno 15 minuta svaki dan za razmatranje, za misaonu molitvu, gdje upotrebljavamo svoju maštu, zamišljamo si scenu, na primjer uzmete si neki redak iz Biblije, zamišljate si u svom srcu to što se događalo, koji su bili likovi okolo, kako bi Isus izgledao u toj sceni, šta bi meni rekao u tom trenutku. Da se učimo razmatrati u molitvi jer je to ko skupljanje drva za vatru. Znači, u tom trenutku kad mi razmatramo o sceni koju razmišljamo, o nekom tajstvu, skupljamo drva za tu vatru koja bude planula u našim srcima gdje se događa to sjedinjenje s Bogom, taj odnos s Bogom. I na taj način nama Bog hoće progovarati. Najčešće dok čujemo Bog mi je rekao, onda si mislimo, pa di sam ja od toga, ne? Bog meni nikad niš ne govori. Ali upravo je misaona molitva razmatranja, način na koji Bog želi nama progovarati. Sotona nas hoće uvjeriti da je naša mašta namijenjena sam za gluposti, ali Bog je stvorio upravo tu maštu da bi razmatrali o tajstva njegovog života i da nam po toj mašti progovara.
ono što čujemo u svom srcu, a znamo da sami po sebi ne bi došli do toga, da nam je na poticaj, da nam je na opomenu, da nam je na utjehu, to je ono što nama Bog govori u molitvi. I zato vas potičem ne samo na molitvu krunice, nego na misaonu molitvu, na molitvu razmatranja. Jedan svetac je rekao da je 15 minuta molitve na dan nužno da se zadovolji samo Božja pravednost. Znači, tu ne govorimo o nikakvom rastu u svetosti. To je samo da se zadovoljimo Božju pravednost, da budemo na nuli. A nakon toga sve ono što radimo, Sveti Pavao kaže bez prestanka molite. To nije moguće usmeno, jer moraš raditi, moraš se brinuti za djecu, moraš spavati. Ali upravo na način razmatranja veli da Duh Sveti bude nas podsjećao na sve ono što nam je Isus govorio. Kako bude nas Duh Sveti podsjetio na bilo što ako nismo ništa razmatrali, nemamo pojma šta se događalo u Isusovom životu. Zbog toga evo, moj veliki poticaj svima vama, krunica je savršen alat gdje možemo razmatrati o tajstva Isusovog života, zadobiti velike milosti za naš rast u svetosti, napraviti si konkretan plan i idemo na pohod na pakao. Jer kad je Isus rekao da vrata paklena neće nadvladati, to nije mislio na to da se mi sakrijemo u crkvi, molimo i čujemo kako Sotona udara na vrata, ali smo sigurni Bog nam je dao obećanje neće nadvladati ta vrata. To uopće nije riječ o tome. Nego u našem pohodu na svijet gdje moramo osvajati područja i duša za kraljevstvo Božje, u toj našoj evangelizaciji, u tom našem djelovanju, tu vrata paklena neće nadvladati. Jer smo primili u baštinu kao krštenici, kao svećenici, proroci i kraljevi po našem krštenju. Primili smo sve potrebne milosti da osvajamo ovaj svijet za Boga. I u tom pohodu na duše, u tom pohodu na područja, da ih osvajamo za Boga, tu vrata paklena neće nadvladati. Pa evo, uzmimo krunicu, budimo blizu Mariji, koja je strah zlih duhova i pobjednica nad Sotonom, koja mu je zgazila i smrskala glavu, i idemo zajedno ujediniti se u molitvi i rasti u svetosti. Hvala vam. Evo, važno je spomenuti da je David jedan od prvih molitelja krunice, javne molitve krunice, kad je bila pred katedralom. I ako ste vidjeli one fotografije roditelja, odnosno očeva i djece, kako mole zajedno krunicu na trgu, evo, on i njegov sin Natana su jedni od njih. Dakle, to je slika koja je obišla ne samo Hrvatsku, nego i svijet. Tako jedan predivan prizor. Tako da, evo, za Davida, naravno, isto jedna duksa, a i knjiga jednog poznatog hrvatskog književnika.